U sklopu programa Osječkog ljeta kulture, a u organizaciji Matice Hrvatske, predstavljen je zbornik Susreti dviju kultura. Nastao je kao produkt međunarodnog znanstvenog skupa. Posvećen je isključivo obitelji Zrinski, raznim aspektima povijesti obitelji Zrinski od 14. stoljeća kad su se oni nazivali Šubići, pa sve do konca 17. stoljeća kad je cijela obitelj doživjela jednu opću tragediju i nestala sa pozornice hrvatske povijesti i ugarske povijesti. Ideja je nastala unutar Matice Hrvatske odjela za povijest Hrvatske i Mađarske akademije znanosti i umjetnosti. Matica Hrvatska uvijek podupire znanstvene skupove koje organizira u svojim prostorima i želim spomenuti da je ovo drugi zbornik mađarskih i hrvatskih znanstvenika na temu obitelji Zrinski. Naime, 2004. godine u prostorijama Matice Hrvatske održan je znanstveni skup s temom obitelji Zrinski i taj zbornik smo objavili 2007. godine i naslov mu je povijest obitelji Zrinski. Matica Hrvatska i nadalje podupire slične projekte koji nam u stvari pomažu da se bolje upoznamo sa našom bližom i daljom prošlošću. Uspjeli smo kupiti najbolje hrvatske i mađarske znanstvenike koji se bave problematikom historiografije, povijesti umjetnosti, povijesti književnosti, filologije, nacionalne problematike i sličnih tema. Prošle je godine zbornik izašao u javnost, jako je dobro prihvaćen i u hrvatskim i u mađarskim medijima. Doista se pokazalo da se radi o jednom potpuno novom pristupu Zrinskima, gdje nijedna od nacija ne svojata Zrinske kao svoje, niti Hrvati, niti Mađari, nego ih smatraju jedinstvenim nacionalnim entitetom koji su se osjećali i Mađarima i Hrvatima, jer i Petar i Nikola su govorili pet jezika, najbolje hrvatski i mađarski. Znači, njihova domovina je bila puno šira od same Hrvatske i od same Ugarske.